Pisao sam o tome da je SDP izgubio prošle izbore isključivo zahvaljujući glasovoj gluposti i jednoj šovinističkoj kampanji ukrenoj protiv glasovanja bosansko-hercegovačkih Hrvata. Sjećate se njih reklama i moj brat Roberta također. Što je potpuno promašena politika, jer radi se o 5 zastupnika od 154, što ne čini ni 3%, i oni se koncentrirali na 3% umjesto na 97 ili cijelinu, a nisu bi razmišljali da bi možda i oni od tih 5-6 zastupnika, koliko bi se izabralo, mogli dobiti nešto. Recimo, rezultat Milana Bandića je pokazao da taj mit o nepobjedivosti HDZ-a među bosansko-hercegovačkim Hrvatima ne stoji. Da oni možda stihijski, možda nepromišljeno će glasovati za onog koji makar ostavi dojam da će se boriti za zaštitu njihovih prava. Hrvatska narodna stranka jedan apsurd već nominalno samim imenom. Znači, Hrvatska niti je, po nazivu se rekla, to je jedna stranka izrazito nacionalne orijentacije, što HNS definitivno nije. Narodna stranka bi rekla da je to jedna narodnjačka populistička stranka, a ona je stranka izrazito elitistička, sa snažnim intelektualnim backgroundom. Možda najveći paradoks hrvatske politike je stranka, Italijani me gledaju recimo u čudu prijatelji kada mi objašnjamo hrvatsku političku scenu, da postoji stranka koja se zove Hrvatska socijalno-liberalna stranka. Znači, oni bi bili i izrazito nacionalno orijentirani, bili bi i socijalni i liberalni, što je kontradikcija. Što se kasnije pokazalo, to je stranka koja je okupila vrlo kvalitetne ljude na početku, ali se poslije kontinuirano raspadala i osipala, čini mi se upravo zato što nisu imali jasno profiliranu političku orijentaciju. Hrvatska stranka prava, ako pogledamo starčevićanske vrijednosti, vidjet ćemo da je to vrlo daleko od onoga što je svjedočio Ante Đapić, nažalost. Sjetite se samo ovog slavnog primjera magisterija ili odnosa prema HDZ-u i vlasti. Sad kad pogledamo tu političku scenu, reakcija ljudima, ono što se vidi u padu izlaznosti na izbore ili reakcije većine ljudi, danas je neka mučnina, svi su isti, svi nam se gade i slično. Međutim, ne smije se zapasti u zamku apolitičnosti, jer živimo u društvu u kome stranke su te koje provode političku volju. Znači, što sad, da ćemo se kao u Vajmarskoj državi razočarati u demokraciju pa prihvatiti sada neki novi totalitarizam ako se pojavi neki vođa koji će sve to srediti i slično. Javlja se jedna vrlo potencijalno opasna situacija apolitičnosti stanovništva. Sad, umjesto ove podjele lijevo-desno, jednodimenzionalne koja ništa ne govori u jednom tekstu, ne znam, ako bude vremena, možemo se vratiti na to sad, da ne ostajemo previše na ovoj temi, ako bude interesa, sam predložio jednu novu podjelu i novi kategorijalni aparat za objašnjenje političkih orijentacija u Hrvatskoj, koji onda puno bolje može zahvatiti neke slučajeve kod kojih inače promašujemo pola orijentacije. Recimo, uzmimo Milana Ivkošića, komunista Večernjeg lista. Ako kažemo za Ivkošića da je desničar, pogodili smo samo pola stvari, jer on je izrazito zastupa tradicionalne konzervativne vrijednosti, ima izrazito nacionalni nabor, ali Milan Ivkošić je izrazito protiv kapitala i kapitalizma i izrazito socijalno osjetljiv. Znači, ovim dijelom, što se tiče ekonomske strane, on bi bio kao ljevčar, a što se tiče sustava vrijednosti, on je desničar. To već pokazuje da ta podjela lijevo-desno ne drži vodu. No kasnije, ako bude, kažem, interesa, možemo se vratiti na ovaj pokušaj davanja novog kategorijalnog aparata za objašnjenje političke orijentacije u Hrvatskoj. Ono što sad na razini dnevne politike mi se pokazivalo kao glavni problem, to je što se ključna pitanja hrvatskog društva i države se raspravljaju, u stvari bolje reći ne raspravljaju, nego sukobljavaju, to nema prave argumentirane rasprave, na razini mitova. Mit je po definiciji sveta priča u koju se vjeruje i za koju se ne traži dokaz. Osnovni hrvatski mit je o Europskoj uniji. Ja doista ni dan danas, evo, 8. mjesec 2010. nisam siguran sutra da se raspiše referendum ulaska u EU, hoću li glasati za ili protiv. Znači, iskreno vam kažem da nisam euroskeptik
što me silno zabrinjava je da se oko tako važne stvari koja se tiče budućnosti svih nas i bez patetike naše djece i unuka, u Hrvatskoj ne vodi nikakva argumentirana rasprava. Znači, mislim da svaki radni dan na tom otvorenom imamo rasprave na političkoj, ekonomskoj, društvenoj, ne znam, kulturološkoj, svakoj drugoj razini što znači ući u EU, koje su prednosti, koje su nedostacije. Mi slušamo mitove. S jedne strane je eurofilski mit, kao postoje tamo nekakvi fondovi koji će drugi puniti, a mi ćemo se iz njih obilato koristiti. Drugi će raditi, mi ćemo trošiti. I da će se svi problemi riješiti ulaskom u EU. A nemojte zaboraviti, Bugarska i Rumunjska su u EU, pa vidimo što se događa. Mađarska je ušla davno prije, pa je zemlja sa većim problema danas nego Hrvatska. A da ne govorimo o Grčkoj koja je stara članica Europske unije. Europska unija neće riješiti problem korupcije, uzmite primjer Juga i Italije. Tako da, to je eurofilski mit. A s druge strane, to skeptični mit koji je u biti narcisoidan. Mi smo sad toliko važan narod da Europska unija nema nijednu drugu svrhu postojanja nego da napakosti hrvatskom narodu. I kao u Briselu se ni o čemu drugom ne zasjeda nego kako spustiti nama, što opet nema veze sa vladom pameću. A taj mitski odnos prema tako važnoj stvari i odluci u biti pokazatelj postojanja prave političke javnosti unutar koje bi se racionalno sučeli argumenti na svim razinama ulaska u EU, transparentno se predstavili javnosti da bi onda ljudi sutra na referendumu mogli osviješteno glasati za ili protiv. Drugi mit hrvatske politike zadnjih 10 godina koji je nažalost ostavio pogubne posljedice na ovoj važnoj sastavnici jedne samosvjesne nacije, a to je takozvana horizontalna solidarnost koja definira naciju kao takvu, je mit o bosansko-hercegovačkim Hrvatima. On ima svoju daleku genezu, o tome sam dosta govorio u hrvatskim medijima i na njega se možemo vratiti poslije. Ja nisam zavičajni intelektualac, znači ja nisam po zanimanju hercegovački branitelj Hercegovine. U Hercegovini među Hercegovicima imaju puno negativnosti kao u svim drugim regijama. Tako da ne nastupam u govoru na tu temu iz neke sad ekskluzivno hercegovačke perspektive, pa evo mi smo čisti i sveti, nas se neopravdano napada i slično, ali sam pokušao u hrvatskoj javnosti iznijeti neke argumente koji bacaju novo svjetlo na jednu stereotipnu sliku Hrvata i Bosne i Hercegovine koja je stvorena u hrvatskoj javnosti i koja je svjesno politički instrumentalizirana. Jer ako ništa drugo, barem 10 godina Hrvati iz Bosne i Hercegovine apsolutno nisu zastupljeni u hrvatskoj vlasti, pa evo vidimo da se dug povećao 5 puta i da se došlo gdje se došlo. Znači, nema Hercegovaca, opet neko. Isto kao što nestalo je Srba, pa mislili smo posljedno Švicarska preko noći. I umjesto da kao društvo razvijamo jednu samosvijest, da povećavamo transparentnost, da se razlučuje dobro i zlo, da pravna država sankcionira krivce, mi kontinuirano nalazimo kolektivnog krivca na kojeg onda svaljujemo svu krivnju da bi zadržali sliku samih sebe kao poštenih i nevinih. To je bio mit u Srbima do 90. Ako se oslobodimo Beograda, poteće bijedni mlijeko, pa se pokazalo da nije baš tako. Da bi mit o Hercegovci, da se jašu u Hercegovci, sve će biti super, pa nema ni 10 godina, pa gdje se došli. Sutra mogu biti Dalmatinci, političari, ovi, ali kaže, rješenje nikada nije tako jednostavno.